Sarajevo Business Forum već je 2010. godine, kada je prvi put održan, skrenuo pažnju cijele regije i postigao izniman uspjeh. Samo prošle godine na ovoj se regionalnoj investicijskoj konferenciji okupilo preko 300 potencijalnih investitora iz cijeloga svijeta. Neki od najznačajnijih projekata u Bosni i Hercegovini potekli su upravo sa Sarajevo Business Foruma, a među njima su pokretanje Al Jazeera Balkans, izgradnja glavne gradske magistrale u Zenici ili izgradnja Halal Business Parka u Gračanici. Predstavnici BBI banke ove godine obilaze regije u Bosni i Hercegovini i prezentiraju ovogodišnji biznis forum. U Cazinu je prezentacija organizirana u saradnji sa općinom i izazvala je veliki interes privrednika. Mi smo upravo održali sastanak sa vašim načelnikom koji je naš domaćin danas ovdje i on je prezentirao svoje poslovne ideje i namjeru da i općina Cazin promoviše određene svoje projekte na Sarajevo Business Forum. Također i vaši vlasnici biznisa ovdje i oni su se već pripremili. Mi ćemo imati jednu radionicu, odnosno radionicu za pripremu projekata. Prva će se organizovati polovinom marta, a druga će biti krajem marta, na kojoj ćemo mi obučiti i pomoći poslovnim ljudima da pripreme svoje projekte, da ih formulišu i obliče na način koji je prihvatljiv i razumljiv za strane investitore. Na prethodna dva biznis foruma su se okupilo oko 300 investitora potencijalnih iz svih dijelova zemlje, znači od Amerike, Australije, Kine, Japana, i najveći broj onih je iz zemalja zaliva, odakle stvari dolaze i naši osnivači, to su Islamska razvojna banka, Abu Dhabi Islamska banka i Dubai Islamska banka, to su znači naši dioničari. Mi smo ovu ideju pokrenuli kad je uslijed ekonomske krize, globalne krize, se smanjio dotok kapitala i stranog novca, a u dijelu svijeta gdje postoju naši dioničari to nije bio takav slučaj, pa smo onda odlučili da pokušamo naći neku alternativu. Eto, ta alternativa uspjela. Općina Cazin po riječima načelnika Ogreševića privredni razvoj stavlja u prioritete, a otvaranje novih radnih mjesta među projekte kojima će biti i partneri svaka vrsta pomoći. Znači, svi smo sad u fazi intenzivnog razmišljanja kako pomoći privredi i kako omogućiti ili obezbijediti nove investicije. Shodno činjenici da nam evo, i ove godine dolazi Sarajevo Business Forum, mišljenja sam bio da bi bilo dobro da evo, ovdje u Cazinu za ne samo cazinske privrednike, nego za privrednike sa našeg Unsko-sanskog kantona organiziramo jednu sesiju sa ciljem da kompetentni ljudi kažu šta je to Sarajevo Business Forum, da daju osnovne informacije našim privrednicima, kako se trebaju pripremiti za Sarajevo Business Forum, kako pripremiti projekte, kako to u principu u cjelini sve skupa znači funkcionira, da bi u stvari učestvovali na tom forumu i pokušali naravno upoznati se sa potencijalnim partnerima koji dolaze iz šireg regiona i rekao bi iz čitavog znači svijeta. Naravno mi kao općina intenzivno radimo na razvijanju poslovne zone koju u stvari stavljamo našim lokalnim privrednicima na raspolaganje kao sredstvo, mehanizam koji njima treba poslužiti da u toj sveukupnoj ponudi potencijalnim svojim partnerima raspolažu i sa tom znači činjenicom. Znači općina Cazin će se ponašati kao dobar partner, kao pomagač, kao trener u tom jednom procesu, jer je to jedini način u stvari da kroz naše domaće investitore u suradnji sa stranim, da otvorimo nove pogone i u konačnici imamo nova radna mjesta, jer svi o tome pričamo zato što smo svjesni da nam trebaju nova radna mjesta i ja vjerujem da ćemo udruživanjem snaga znači to uspjeti. U općini Cazin i na ovome našem području, ali moramo zajednički raditi na tome i moramo pozitivno razmišljati. Treća regionalna investicijska konferencija Sarajevo Business Forum održat će se od 16. do 18. maja u Sarajevu i privrednici s područja Unsko-sanskog kantona imaju realne šanse da tada pronađu investitore za svoje projekte. Potrebno ih je kvalitetno pripremiti i prezentirati, a u tom smislu će im dobro doći radionice koje će biti organizirane tokom ovog mjeseca.